Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite emisiju Diš 5 na mreži TV Split. U sedmom kolu prve Hrvatske nogometne lige Hajduk je na Poljudu slavio protiv Rudeša rezultatom 3-1. Bijeli su pod vodstvom novog trenera Zorana Vulića tako konačno upisali prvu prvenstvenu pobjedu u novoj sezoni. Prva pobjeda Hajduka u novoj sezoni prve Hrvatske nogometne lige došla je tek u sedmom kolu. Tek nakon smjene trenera Željka Kopića sa Zoranom Vulićem kao novim izborom uprave, bijeli su kao domaćin savladali Rudeš s uvjerljivih 3-1. Jedna teška, zahtjevna utakmica zbog baš to, te psihologije koja se dovodila. Momci su reagirali odlično, iako smo imali tih blackouta tokom prvog poluvremena. Ali mislim da treba i njih shvatiti, bila je jedna zbilja jako zahtjevna utakmica protiv jednog zbilja dobrog protivnika koji je namučio i Dinamo i Rijeku. Mislim da sve u svemu moramo biti zadovoljeni da smo zasluženo pobjedili. Čestitam Hajduku na pobjedi. Činjenica je da su oni, što je za očekivati, ušli bolje u utakmicu, stvarano na određene probleme, nažalost i poveli iz jedne takve situacije. Nakon toga mislim da smo mi bili bolja momčad u prvom poluvremenu, da smo imali svoje prilike, pogotovo ta Mrkonjića koja nažalost nije iskorištena i mislim da bi utakmica krenula u pozitivnijem smjeru za nas. Nažalost, drugo poluvrijeme opet smo imali svojih slabosti koje Hajduk naravno iskoristio i ponavljam, čestitam i na pobjedi, a nama ne preostaje drugo nego raditi i ove greške nadat se da nas se neće ponavljati i da nas se neće kažnjavati. Bijeli su poveli već u 20. minuti pogotkom Caktaša i s minimalnom prednosti otišli na odmor. U nastavku susreta Ivanovski u 61. minuti povisuje vodstvo Hajduka, a u 74. ponovno Mio Caktaš, ovaj put iz kaznenog udarca, postavlja visokih 3-0. Rudeš je tek u 90. minuti zabio počasni gol za konačnih Hajduk Rudeš 3-1. Zadovoljan jesam, iako smo još jedan moram biti iskren, imali smo ti rupa di se nama to ne smije događati, ali jednostavno tokom treninga, na treninzima i na utakmicama moramo to svesti na minimum, jer prva ekipa bi nas kaznila. Znači ekipa je reagirala za mene jako, jako dobro, jako, jako pozitivno. Nije im bilo, još jedan put moram pokazati, nije im bilo lako zbog tog psihološkog pritiska, ali mislim da su junački iznijeli utakmicu do kraja. Mislim da večeras moram pohvaliti zbilja cijelu momčad, ali ima jedan igrač koji mi se svidi, on se zove Hamza. Hamza je dobar igrač, dobar zagrabač, dobar trkač i mislim da ovo kad igra sam iza, da mu je to odlična pozicija za sada. Znači imat će i on svojih padova, ali mislim da ovo što je večeras odigrao, daj Bože da je odigrao do kraja prvenstva na ovom nivou. Ovom pobjedom Hajduk se plasirao na sedmo mjesto prve Hrvatske nogometne lige sa 7 osvojenih bodova, dok je Rudeš ostao zacementiran na dnu ljestvice sa samo jednim osvojenim bodom. Kako je tvoja situacija sad, sam bod? Pa dobro, to je pitanje za upravu. Ne znam koliko oni imaju i razumijevanja i strpljenja s obzirom na i situaciju u samom početku. I to je u biti pitanje i odluka njihova. Mislim da mi moramo sve razmišljati, da se moramo odmoriti, da se prvenstveno moramo fokusirati na istu, da moramo dati sve od sebe da tu utakmicu pobjedimo i samo u ovom trenutku razmišljati o Istri, a ne dalje. Susret Istri Hajduka na rasporedu je u nedjelju s početkom u 19 sati. Dalmacija se ponovno hvali vrhunskim sportskim uspjesima. Ovog puta za njih su zaslužni članovi splitskog plivačkog kluba Cipal, hrvatski reprezentativci koji su se ovjenčani odličima vratili s europskog paraplivačkog prvenstva. Prijam šampionima upriličen je kod splitsko-dalmatinskog župana. Prvak i finalisti europskog prvenstva u plivanju za osobe s invaliditetom, članovi plivačkog kluba Cipal u Splitsko-dalmatinskoj su županiji dočekani s divljenjem i riječima hvale.
Podsjetimo, na europskom prvenstvu u Dublinu, koje se održavalo od 13. do 19. kolovoza, ostvarili su iznimne rezultate. Leonardo Renić, Ante Rađa te Dino Sinovčić ostvarili su 7 osobnih rekorda te 6 finala. Najbolji plasman ostvario Dino Sinovčić, novi prvak Europe na 100 metara leđno. Osjećaj je izvanredan stvarno. Ovome se, nadali se jesmo, ali isto trebalo ući u taj bazen i otplivati to. Mislim stvarno da je zasluženo bilo i da sam svojim radom svi ovih godina ovo zaslužio, tako da ne smije poletiti u nebo, treba nastaviti raditi, trudi se, boriti i rezultat će još će biti rezultata sigurno. Pa idući planovi su prvo dobro se odmoriti malo, bila je naporna i duga sezona i onda za mjesec dana krećemo ponovo s pripremama, prvo državno prvenstvo, drugi mjesec, a za vrhunac sljedeće sezone će biti kraj 7. mjeseca i svjetsko prvenstvo u Maleziji. A Dinu je poseban doček pripremljen u njegovom mjestu. Osjećaj isto je fenomenalna, nisam uopće očekivao ništa da će napraviti. Stvarno kad se cijelo selo, cijelo mjesto zapravo digla na noge, bio je neopisiv osjećaj i mogu im se samo zahvaliti. Na europskom prvenstvu u Dublinu nastupilo je preko 400 natjecatelja u 37 kategorija, što samo dodatno govori o kakvom je uspjehu riječ. Iskreno jesam ponosan sam jer bio će klub Cipal, već godinama je perjanica ovog saveza, jer naš savez se sastoji od članice saveza su klubovi. Daleko najkvalitetniji rad je u Privačkom klubu Cipali. Ovo je samo, ja ću reći najiskrenije, na način nagrada njima u klubu, svima nama u sportu osoba s invaliditetom. Dino već godina pokazuje izvrsne rezultate, još od Rija gdje je bio peti na prvenskim igrama. Mislim da je to samo najbolji dokaz kako je taj rad, pogotovo što imamo mogućnost konačno i taj stručni dio priče uokviriti u naš savez, u naš rad sa sportašima, sa invaliditetom. Evo, mislim da je i župan rekao dobro, ovo je samo početak nečega gdje će biti sigurno puno većih i kvalitetnijih i boljih rezultata. Rezultati ovih splitskih sportaša izniman su uspjeh za grad Split i Splitsko-dalmatinsku županiju. Da, Split i Splitsko-dalmatinska županija jesu uistinu najsportskiji grad. Pa vidite, nema grane sporta, nema kluba, nema koji u ovim vrhunskim rezultatima kroz ovaj period, ovo ljeto nisu sudjelovali ili bili nosioci ili okosnica sportaši iz grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Zato svima hvala još jednom od srca. Mi do sada smo pomagali svesrdno Savez invalida grada Splita na nedavnom sastanku sa njihovim predsjednikom, gospodinom Ivom Bakićem, dogovorili i daljnu i kvalitetniju suradnju, a naravno za ove vrhunske rezultate koji su ostvarili u Dublinu, sami klub Cipal će biti dodatno nagrađen. Zato im hvala još jednom od srca. Čekamo njihove daljnje rezultate, čekamo njihovo daljnje pripreme za i svjetsko prvenstvo i za olimpijske igre u Tokiju i svesrdno ćemo svi skupa navijati za njih. Rezultati splitskih plivača došli su kao šlag na tortu jednog iznimno uspješnog hrvatskog sportskog ljeta. Nogometna momčad sveučilišta u Splitu u srpnju osvojila zlato na europskim sveučilišnim igrama u Portugalu. Riječ je o do sada najboljem rezultatu hrvatskih sveučilištaraca na europskim prvenstvima, a najveći doseg bio je prolazak skupine. Zlatne nogometaše ugostio je rektor sveučilišta u Splitu, uručivši im prigodne zahvalnice. Hrvatski sveučilišni nogomet ovih dana piše najuspješnije stranice svoje povijesti. Nogometna ekipa sveučilišta u Splitu ostvarila je do sad najbolji rezultat hrvatskih sveučilištaraca općenito i to na europskom prvenstvu u Portugalu pobjedom u finalu. Danas ih je u rektoratu primio i rektor Anđelko Šimunović te im podijelio zahvalnice. Ono što sam ja želio sa ovim činom danas napraviti, da svak pojedinačno dobije zahvalnicu, jer su ti momci 10 dana pokazivali sve kriterije sportske i druge izvrsnosti, reprezentirali naše sveučilište zajedno sa svim koji su bili uključeni u organizaciju i na taj način doprinijeli boljoj afirmaciji našeg sveučilišta.
Splitski nogometaši igraju pod vodstvom profesora Marka Ercega te Ante Rađe. Inače, gotovo sve ekipe na prvenstvu imaju fizioterapeute i kamermane do 4 trenera, a cijeli naš tim sastoji se od 18 igrača i 2 trenera. Sami se brinu i o ozljedama. Oni su zadovoljni nama, mi smo zadovoljni njima. Mislim da smo funkcionirali prije svega kao jedna velika ekipa. Nismo se postavili nekako strogo autoritativno, nije postojao odnos profesor-student, jednostavno smo funkcionirali kao ekipa, disali smo zajedno od početka do kraja turnira, rasli smo iz utakmice u utakmicu i to je kulminiralo, znači, finalnom utakmicom i pobjedom protiv Rusa. Ste najponosniji trener na svijetu, kad radite nešto s takvom ljubavlju i kad momci pokažu takvo zajedništvo i doslovno slušaju one najsitnije detalje koje pripremite, kao trener i kao profesor ne možete se bolje osjećati. Tako da u tom smislu stvarno je bilo jedno neponovljivo iskustvo za mene. Rađe je već bio na igrama, ali kao igrač, pa kaže da je znao koliko je trnovit put do zlata. Treniranje uz sve studentske obveze nije baš mači kašalj. Treba tu okupiti barem jednom tjedno sve igrače, a tu je zadaću odradio Rađa. I kako sam priznaje, jedva. Mi nismo imali previše vremena, obzirom da studenti imaju svoje obveze i mi imamo obveze što se tiče nastave. Naravno, uvijek problem i onih materijalnih uvjeta, problem iznalaska adekvatnog terena, ali evo, mogu tu zahvaliti još jednom i Hrvatskom nogometnom klubu Hajduk koji nam je ustupio teren na kojem smo uglavnom trenirali, a imali smo, zahvaljujući Antinom upornom zivkanju studenata i mogu kazati nekakvom blagom pritisku, gotovo dva treninga u ovom zadnjem ciklusu pred odlazak tjedno. No trud se svakako isplatio. Pobjedi je pridonijelo to što su momci van terena strašna ekipa. Na terenu se ginulo i ostavljalo srce, a ništa se to ne bi moglo da u suštini svega nije pravo prijateljstvo. Bilo je odlično, stvarno nezaboravnih 10 dana u životu. Nakon toga, evo, bez razne skromnosti ponosni smo na naš uspjeh i stvarno je dobar osjećaj biti prvak Europe. Moramo priznati da smo tiho očekivali, nismo na sva zvona, ali bila je nekakva nada da ćemo osvojiti. Ekipa sveučilišta u Splitu bila je u skupini sa sveučilištima iz Norveške, Rusije te domaćinima Portugalcima. U finalu su sladali Rusiju, bila je to druga zajednička utakmica, nije bilo lako, a i skromni rezultat od 1-0 trebao je, kažu, biti mnogo veći. Noge su bile malo teške, to je bila šesta utakmica u 7 dana, pa nije slušala u završnici, ali takav osjećaj sigurnosti kod mene, vjere u te momke, njihova disciplina, njihovo držanje naših taktičkih dogovora mi je ulijevalo povjerenje cijeli turnir. Splitski su sveučilištarci plasmanom u finale osigurali nastup na svjetskom sveučilišnom nogometnom prvenstvu. Cilj sveučilišta je stvarati ne samo stručnjake i znanstvenike, nego kompletne ljude koji se bave i sportom i kulturom, humanim radom, humanitarnim radom i svim drugim oblicima izvan poslovnog dijela, jer samo tako kao pravi ljudi možemo stvarati jednu bolju, kvalitetnu zajednicu i državu. Na igrama u Coimbri 4000 sportaša iz čak 40 europskih zemalja natjecalo se u 13 sportova. Hrvatska su sveučilišta imala 11 ekipa u 9 sportova. Osim u futsalu, medalje su osvojene u judu, badmintonu, veslanju i odbojci. Svakom novom školskom godinom započnuju upisi u sportske klubove, pa tako nove šampione i šampionke upisuje i splitski ragbi klub Nada. Najtrofejniji i najuspješniji ragbi klub u Splitu i ovom dijelu Europe početkom još jedne školske godine vrši upise novih članova u svijet ragbija. Počinjemo od najmlađih sa sportskim ragbi vrtićom od 4 godine, pa dalje oni tu rade neke osnove, znači funkcionalne motoričkih sposobnosti, poboljšanja istih. Ta djeca, kako su sada sve više zaokupljeni ekranima, tako im je potrebno to kretanja. Mi smo tu na starom placu, na travi, na otvorenom i svako dijete koje dođe sigurno će imati benefit od toga.
Upisati se mogu sva djeca od 4. godine starosti. Taj program za najmlađe u biti su osnove kretanja i gibanja. Normalno, to je osnova za svaki sport, odnosno za zdrav život. Ako se djeca ne kreću, sigurno neće biti zdrava, bit će problema što se tiče mišićno-koštanih sustava. Znači da je potrebno da ta djeca se gibaju i oni dođu 3 puta tjedno, za sada treniraju, uživaju. Većina je baziran trening na igri, znači da oni sami uživaju. Nema smisla djeci davati neke zadatke ako oni nisu, ne guštaju tome. Pa najmlađi ti treniraju ponedjeljkom, utorkom i četvrtkom u 5:15 do 6, znači 45 minuta, toliko oni mogu imati te koncentracije i to je za njih sasvim dovoljno. To je popodnevni, a kroz jutro ako im je slučajno škola, onda imaju 9 sati u istim danima. Također, upisati se mogu i oni do 14. godine starosti te odmah započeti trenirati u svijetu ragbija, odnosno i srednjoškolci do 16. godine ukoliko imaju prethodno stečenog iskustva u srodnim sportovima. Ovi stariji već od 8 godina, 10, 12, oni počinju sa nekim natjecanjima ovdje u Dalmaciji, prvenstvo Dalmacije sa regionalnim klubovima, a u 14, znači do 14, 16, 18 godina isto tako ovi u Hrvatskoj nastupaju, prvenstvo Hrvatske, Kup Hrvatske, naravno kao naši i seniori. Poželjno bi bilo da dođu, naravno, djeca od 8, 10, 12 godina se upišu u ragbi, međutim mi primamo i starije ove od 14 do 16 godina, a pogotovo ako su bili u nekom sličnom sportu, uvijek su dobro došli i mislim da mogu naći svoje mjesto i da će uživati i steći tu prijateljstva za cijeli život. Ragbi je sport koji je također popularan među ženskom populacijom, što dokazuje jako velik broj upisanih djevojaka, među kojima su brojne uspješne igračice s 10 ili više godina iskustva igranja u klubu kao i u reprezentaciji. Također vršimo upis i curica isto u tom sportskom vrtiću i svim kategorijama i poželjno recimo sa 16-17 godina, pogotovo isto ako se bavi neki sport, da dođu kod nas igrati i uključi se u tako pomalo u seniorsku momčad. Cure igraju ragbi 7 i tu smo prvaci i Hrvatske isto tako i regionalne lige. Mislim da će proputova dosta, isto tako steći prijateljice i prijatelje za cijeli život i naučit će se nekim osnovnim ljudskim vrijednostima osim samog sporta. Sad početkom ove školske godine već imamo tu dosta upita, dosta upisa i vjerujem sad kad počne škola da će biti toga još i više. Naravno, govorim, svi su dobrodošli, i brzi, i spori, i mršavi, debeli, visoki, mali, znači svi, ragbi je sport za sve i svi su dobrodošli, dođite, probajte. A s obzirom da se radi o sportu koji je za sve, s jako dobrom univerzalnom podlogom sportske rekreacije za one najmlađe, ovo je odlična prilika za svu djecu koja imaju želju baviti se sportom, bez obzira ako još nemaju jasno definiran cilj kojim se sportom žele baviti. Zaputite se sa svojim mališanima do terena na Starom placu i pružite im priliku da se na temeljit način iskušaju u svijetu sporta. Osmi put za redom u Splitu je održan tradicionalni turnir plaža u malom vaterpolu. Red šaha, red glazbe i stihova. U njoj samo dvije riječi, ti i ja. Pa red vaterpola. Sve to našlo se na splitskoj Zenti u sklopu 8. tradicionalnog turnira plaža u malom vaterpolu. Dio je to velike obljetnice proslave 80. rođendana plivačkog i vaterpolskog kluba Pošk, u čijem bazenu na Zenti su odrasli brojni naraštaji najtrofejnijih splitskih plivača i vaterpolista. Nama je namjera promovirati vaterpolo, to jest vratiti ga na stare nekadašnje načine kad se uvijek igralo u moru.
jer kako na Europa i svijet nameću da se igra u zatvorenim bazenima, tu se gubi na atraktivnosti, fali publike i mislimo da ovi ljetni termini i igranje u moru može doprinijeti da opet vaterpolo dobije onu popularnost kako je nekad imao. Znate da ovu godinu slavimo 80 godina Poška i meni je drago da se to organiziralo, evo, upravo na Poška, ova jedna manifestacija, jedno veselje. I evo, drago mi je gledat tu djecu koja nastavlja našu tradiciju, a Poška je bio uvijek klub mladih. Osim vratiti staru slavu igranju vaterpolo u moru, ovaj turnir ima za cilj popularizirati šah kao izuzetno atraktivan sport. Ove godine šahovski dio programa predvodila je Slavica Bahota, šahovska prvokategornica i sutkinja, odigravši majstoricu s 10 igrača svih uzrasnih skupina. U cijelom programu sudjeluju, izmjenjuje se kultura i sport. Trenutno baš svira violinist Davor Lovrić, poslije toga nastupa pjesnikinja Suzana Horvat. I uz sve je i harmonikaš Paško Gačina ovdje da malo cijelu našu atmosferu uveliča. Imamo topli obrok, domjenak, ljudi su zadovoljni, mi se nadamo da možemo nastaviti dalje ovako. I prije nego je završio osmi, organizatori već pripremaju 9. turnir plaža u malom vaterpolu. Do godine nam je cilj igrati na Mateušku, gdje smo sigurni da će nam to stranci pomoći da se promovira, jer oni ne znaju kakva je Mateuška bila prije 10 godina i više, pa će oni skočiti, naročito prije ultre kad dođu ovi malo Englezi i slični. I onda će se taj vaterpolo proigrati na Mateušku, gdje sam ja već dobio neke dozvole od grada da mogu postaviti branku, tako da će od 1.6. do 1.9. branka stalno biti u moru i mislim da je to jedan dobar znak i nagrada za ovaj naš trud. U Splitskoj takozvanoj divljoj ligi igra 10 timova. Favorit je onaj iz plaže na Kašteletu, budući već godinama ima svoje morsko vaterpolsko polje u kojem divlje ligaši treniraju. Zahvaljujući neumornim sportskim djelatnicima i pedagozima, entuzijastima koji godinama organiziraju ovakve sportsko-zabavne manifestacije, i vaterpolo i šah ponovno će u Splitu dobiti sportsko mjesto koje zaslužuju. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste još jedan Dišpet na mreži TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv. Ostanite i dalje uz program Mreže TV.